I sad sama aplikacija. Ova aplikacija kad se starta se servira na računalu. I ovo je prva stranica pregleda stanja. Ovdje vidimo razne skladišta. Osijek, Rijeka i razni statusi. Znači, na skladištu u Zagrebu trenutno imamo jednu narudžbenicu u izradi koja nije napravljena do kraja. Savršene narudžbenice. Roba koja je pristigla u skladište. Ovo je jedna stavka na otpremnici koja je trenutno u izradi i ovo je što je otpremljeno. Znači, kad pristiglo, ovdje vidimo da imamo nešto i na osječkom skladištu i u riječkom skladištu, splitskom skladištu. Ovdje vidimo proizvod. Izlistene su svi proizvode. Znači, ono što smo imali u tablici kategorija, to sad imamo ovdje, možemo izabrati. Procesori, sad će se listati samo procesori. Memorija. Lista se memorija. E sad, ukoliko želimo dodati novi proizvod, trebamo upisati njegov naziv, jamstvo, prodajnu cijenu i učitati sliku proizvoda. Šifra će se sama kreirati i to na način da se MP, ako dodamo matičnu ploču, će se učitati u jednu varijablu koja će se izvući za left string, ostatak brojeva će biti u right stringu, ovaj string će se kastati u integer, integer će se inkrementirati za 1 na 6 i ponovo spojiti sa ovim MP-om i nadodat će se onoliko nula da ovdje opet ponovo ima 5 znamenke. Znači, kad dođe do 9 i promijeni se u 10, onda će se dodati samo 3 nule. Tako da ovaj string uvijek ima isti format. Možemo dodati jedan proizvod sa, recimo, HG spotove stranice. Ovdje imamo nekakvu matičnu ploču. Spremimo sliku. Ok, slika je spremna. Naziv. Jamstvo 12 mjeseci. Prodajnu cijenu 309, može. 309. Da beremo datoteku. I spremimo podatke. Znači, imamo MP005, sljedeći će biti 006. Spremimo podatke. Ovo se sad vratilo u, zato jer ovdje imam jedan breakpoint u kojemu provjeramo da li je kod ispravan. Ali kad vratimo nazad, vidimo da je dodan MP006, matična ploča, cijena je 309 kuna i ovdje je slika. Znači, ovaj dio funkcionira. I sad kod izrade narudžbenice ćemo vidjeti da postoji i taj proizvod. E sad ovako. Znači, kad smo pregledavali stanje u Zagrebu, vidjeli smo da postoji jedan proizvod, ovaj grafička kartica, koja je u narudžbenici u izradi. Kad izrađujemo narudžbenicu, vidjet ćemo da je to narudžbenica 28, ovdje je današnji datum, i to je ta stavka koja je ovdje gore. Znači, skladištar, vidimo da je izabrano skladište zagrebačko. Skladištar ovdje ima složeno sve proizvode na skladištu, koji se tek naručuju, naručeni su ili su pristigli, i može vidjeti što mu zapravo najviše nedostaje. Recimo, nedostaje mu grafička kartica Asus, pa će on naručiti još 5 komada. Znači, nakon što je izabrao GK005, to se je pojavilo ovdje. K005.
kaže želim 5 komada i ovo je nabavna cijena od M-Dreama, ovo je od ovoj računala, ovo je od Bakus Osijeka, ista cijena od svih, svejedno je. Dodaj stavku i dodalo se 5 novih grafičkih kartica. Zaključimo narudžbenicu i sad vidimo grafičke kartice, 6 komada, jedna je već bila. Ovdje su sad one, sad recimo trebamo još procesor, izaberemo, kažemo da hoćemo 2 komada. Zaključeno urbenicu. Ok, sad smo dodali i njih, sad ih ima 4. Nakon što su naručeni, skladištar čeka da roba pristigne i da je zaprimi. Znači, ovdje su izlistane sad samo narudžbenice koje su napravljene, ovo je ova zadnja na 69, i koje još nisu stigle u skladište. Pretpostavimo da je ovo stiglo u skladište, kliknemo. I ta roba je nestala, znači 25 narudžbenica je nestala iz onih koje čekamo da pristignu. Sad je pristigla roba sa narudžbenicom 26, dvije matične ploče, zaprimimo. Samo da maknemo ovaj breakpoint da se ne vraćam nazad na kod. I nema više 26, sad su samo ostale 789. Izrada otpremnice. Ovdje je sva roba koja je na skladištu. A ovdje je roba za koju smo već počeli pisati otpremnicu. Ide prodavač u Zagreb 1, pa idemo dodati još par proizvoda koje će ići prodavač u Zagreb 1. Jednu ploču. E, ovako. Znači, kad kliknemo ovdje, onda se broj komada upisuje u ovu drop-down listu. Sad vidimo da možemo samo jedan proizvod dodati. I MP004 će nestati sa liste. Evo ga, nestao je. Sad možemo uzeti recimo ove tri matične ploče i u Zagreb. Jedan prodavano. Sad se drop-down lista ispunila sa maksimalno 3. I možemo dodati 2. I onda će MP001 će ostati 1. Dodamo. I sad su dodane stavke ovdje. Zaključio otpremnicu. I to znači da je roba napustila skladište. Kod dodavanja korisnika. Postavimo, dodajemo korisnika test. Unesi korisnika. I ovdje ima breakpoint. Ok. Novo korisničko ime je uspješno kreirano. Sad se odlogiramo. Znači, login nam je test i password nam je test. Logiranje. Aplikacija provjerava da li su jednaki. Jednaki su. Login i password. I sad moramo unijeti novi. Test 1. Test 1. E, ajmo napraviti 2. Da budu različite. Saporka se ne podudaraju tu. Pokušajte ponovo. Test 1. Test 1.
Nisi promjenu. I sada je password test 1. Test 1. Logiranje. I korisnik test se uspješno ulogirao. On ima ista ovlaštenja kao i administrator. I sve isto vidi. Pošto smo na narudžbenice sve izradili, nema nijedne koje u izradi. Imamo završenih. Možemo ih vidjeti. Pristiglo. I ponovo sve, znači korisnik test, vidi sve isto kao što je vidio i administrator.